Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Izjava Barisa Baktaša. Jagmur ne može više da radi. Ne treba se umarati. U svijetu časopisa često se fokusiramo na veze. Ljubavi i sukobe između zvijezda. Međutim, danas je druga tema u središtu dnevnog reda časopisa. Šokantna izjava glumaca. Ovoga puta Barisa Baktaša. Popularni turski glumac Baris Baktaš nedavno je privukao svu pažnju iznenađujućom izjavom. Baktaševe riječi izazvale su veliki entuzijazam u industriji i istakle temu o kojoj su svi sa radoznalošću pričali. Baris Baktaš dao je važnu izjavu o mladom talentu glumici Jagmur Yüksel'u, čije ime u posljednje vrijeme često čujemo. Jagmur Yüksel'u ime je u posljednje vrijeme na dnevnom redu časopisa jer je učestvovala u mnogim projektima i privukla pažnju svojim uspješnim nastupima. Međutim, Baktaševa izjava je sve iznenadila. Baris Baktaš je dao šokantnu izjavu o svom bliskom približavanju prijateljici i koleginici i partnerici Jagmur Yüksel'u, navodeći da Jagmur je preumorna i da mnogo radi i treba da se odmori. Ova izjava je stvorila eksplozivan efekat u industriji jer je Jagmur Yüksel nedavno sudjelovala u mnogim projektima sa intenzivnim radnim tempom i dobila visoke pohvale. Baktaševe riječi pokazuju koliko je mlada glumica talentovana i toliko zauzeta i da treba da se odmori. Šta vi mislite o ovoj temi? Svoje mišljenje podijelite sa mnom u komentarima. Veliki pozdrav!